Rijeka je dobila novi mural. Motiv slona izrađenog od papirnatog omota čokolade Elefant Riječke ulice vrati u 19. stoljeće kada je izgrađena Riječka tvornica čokolade. Ona je počela radom 1896. godine. Radila je sve do početka Drugog svjetskog rata, a onda je u ratu, nažalost, u strašnim bombardiranjima grada ona uništena. Prva hrvatska tvornica čokolade nepovratno izgubljena, ali je zato krasi slatko razdoblje. Godišnje je proizvodila po 155 tona čokoladnih tabli, 300 tona čokoladnih pralina. Mjesto čarolije slatke proizvodnje počelo je kao tvornički kompleks sa 6 velikih zgrada, a kako bi proizvodi dospjeli na police, nužan je vizualni identitet. Robnu marku Slon, koja se nalazila na omotima njenih čokolada, na kutijama kakao praha koje je prodavala. Ipak simbolično ime slona ostaje pod upitnikom. Nikad nismo uspjeli saznati, zbog manjkave dokumentacije u Državnom arhivu i drugdje, zašto je baš marketinški um tvornice izabrao slona. Iza zaštitnog znaka kriju se mnoge interpretacije. Jedna od njih je sam položaj Rijeke. Slon je nešto što ovdje ne postoji kao domaća životinja ni kao divlja. Dakle, on je nešto što podsjeća na daleki istok, na orijent, na Afriku, na egzotiku. A upravo egzotika ono po čemu se proizvod izdvaja od ostalih. Tvornica ga je onda znala koristiti i na cijeloj seriji svojih reklamnih plakata, koristila ga je i na reklamnim razglednicama. Nekoć na reklamnim razglednicama, sada je na jednoj od velebnih riječkih zgrada. Cijelu slonovu priču oživio je Vladimir Tomić Kmosk, poznati riječki muralist, likovni umjetnik i glazbenik. A da je mural savršeno prikazao kozmopolitsko urbano središte Rijeke, dokazuje morska obala. Bez obzira što Rijeka nema, naravno, nasade kakaovca, nismo mi tako podneblje, ali čarobna riječ je Riječka luka, kroz luku je dolazio kakaovac. A do slatkih proizvoda dolazilo se pomoću aparata za čokoladu i karamelu. Jedina razlika je što proizvoda više nema. A slična sudbina bila je i 1907. godine, kada je tvornica prodana švicarsko-mađarskom poduzetniku Emilu Žerbou, i onda je od riječke tvornice kakao i čokolade postala riječka tvornica čokolade Žerbou. Vlasnička transformacija za sebe ostavila trag, ali to nije umanjilo vrijednost čokolade. Svi vole grickati čokoladu, pogotovo kad je o turističkom području riječ, a ovo je ipak izvorište hrvatskog turizma, govorimo o Opatiji i opatijskom području. Naravno da je tu onda doista bilo zahvalno tržište za plasiranje takvih proizvoda. Jedna od njih je opatijska kavana, gdje je povodom 17. festivala čokolade održana izložba Opatijski san riječkog čokoladnog slona, prisjećajući se slatko-gorke sudbine riječke tvornice čokolade.